Vjetar radi svoje. Jel se čujemo? Čujemo se. Došao sam danas u jedno nevjerovatno mjesto. Prelijepo. Trenutno se nalazim na samom kraju i u suštini oduševljen sam ambijentom. Bodić je odličan. Pardon, odlična. Veoma lijepo objašnjava, savršen engleski, super prolaz, a da ja vas ne bi zadržavao sa vašim razmišljenjem, gdje je ovaj danas, evo, pogledajte. Da, tu je vaš tišljen. A ja sam u društvu za hajdučkim stolom, vjerovao ili ne. Prema nekim istraživanjima, tu je stotinama godina. A gdje sam ja to? Duboko u srcu planine. Samo me muči pitanje da hoću se znati vratiti. Izgleda prelijepo, ali jedno je 45 plus. Ovo što vidite je sve Hercegovina. I znate šta? Prelijepo. A ovo danas gdje sam došao ni manje ni više. Gdje se to ja inače volim zavlačiti, što bi rekao. A ja. Špilje i pećine. Idemo. O zamolbi odličnog vodiča, ja moram naglasiti gospođe Helene. Suzdržao sam se od snimanja prelijepe šetnje kroz pećinu. Bili smo u društvu sa strancima, čini mi se par Britanaca. I po zamolbi, da završim, počinjem snimati ovu priču od kraja. Nemojte se ljutiti, ali i ja da ispoštujem riječi. U svakom slučaju, sam sam. Potpuno sam i počinjemo snimanje, kao što rekao, od kraja trenutno dostupnog dijela pećine za javnost na nekih 700 metara dubine, dok je istraženo ukupno 7 km koji se, evo, ni kamerom ne mogu vidjeti. U svakom slučaju rade na tome da to što prije otvore i stave, odnosno napravi dostupni za sve posjetioce. Ovo što se čuje i vidi jeste voda koja pada sa stropa. Ponovo ću reći, vjerovali ne, pitka, čista, higijenski, bakteriološki i u svakom smislu. Vodiće piju, gosti je piju. Ne sa poda, naravno, ali iz šake. A ovaj bazen ovdje, ograđeni, tu ima i ograda,
U njem se nalazi čovjekoljka ribica. Vjetrenca je poznata kao stanište endemske vrste čovjekoljke ribice. Slijepe su, ali kao što vidite, sa 4 uda žive u tami, u hladnoj vodi, u dubokoj pećini. Hajdučki, tu smo već upoznali, tu smo evo počeli priču. Isto tako, iza ovog dijela hajdučkog stola nalazi se speleološki dio koji još uvijek služi samo za speleologe i koji istražuju cijelu pećinu. Ovo što vidite prelijepo sa plafona, znači stalaktiti koji, što da vam objasnim, kako da vam objasnim, rastu same sebe. Idemo prema početku. Mislim da ćete biti oduševljeni. U svakom slučaju, pećina je nastala prirodno. Nastala je proticanjem vode i ne može se utvrditi starost. Stara je koliko i naša zemlja, stara je koliko i sama ova planeta i ova planina u kojoj se ona nalazi. Nastala je vodom koja je proticala kroz nju, koja je pretvorila u ovo što vidimo danas. Pretpostavljam, pomjeranje tektonskih ploča došlo je do oticanja, ispuštanja nivoa mora, vode, tako da se sam pećina sada danas nalazi na nekih 260 metara nadmorske visine, a s ovog mjesta gdje se ja nalazim do vrha je nekih 900 metara stijene. Veoma prelijep ambijent. Sada sam došao do još jednog zanimljivog dijela vjetrenice, takozvanog turskog groblja. Ovo što privlači pažnju jeste prelijepi natpis koji su urađeni fluorescentnim bojama, koji pod blagim svjetlom sijaju. A sam naziv je nastao tako što stalagmiti koje vidite podsjećaju na nišane mezarova. Znači na muslimansko groblje, muslimansko mezarje i njihovi nagrobni spomenike, odnosno nišane. Idemo, što bi rekli, nazad. Ovaj put, moram napomenuti, došao sam opremljen sa šljemom, vjetrovkom, naravno, neću vam lagati. To je ono što dobijete, što je u samom prospektu ove posjete ovog obilaska. Znači, kada dođete i kupite ulaznicu, zadužite vjetrovku, šljem i vodiča. Ture se održavaju svakih sat vremena i otprilike traju po neki pola sata, 45 minuta, šetnjom do kraja dostupnoj pećini. Ja ovdje vidim par lijepih kadrova za fotografisanje, pa nećete se ljutiti, samo da napravim kratku pauzu. Nastavljam lagano povratak od turskog groblja. U svakom slučaju, ono što je vrijedno spomenuti je, zaboravite na signale mobilnih telefona. Isto tako, vodiči vole da im se posveti pažnja, da ih se sluša šta govore. Stoga sve svoje goste zamoli da ne koriste telefone, da ne fotografišu, da ne snimaju, dok se vrši, znači, prezentacija. U svakom slučaju, dobijete svojih zadnjih 5 minuta pri izlasku iz pećine da sve što ste propustili napravite, snimite i evo, kao u mom slučaju, pokažite javnošću. Ovdje imamo jedan prelijep šareni stalagmit. Ono što je sama Helena napomenula jeste
proces nastajanja. 100 godina je potrebno za samo 1 milimetar. Sad možete misliti koliko 100 godina i 100 hiljada ili možda miliona je bilo potrebno za nastanak ovog jednog. Pećina je veoma prostrana, široka, visoka na određenim mjestima, prelijepa, osvjetljena, uređena i, što je najljepše, osigurana. I vi ste, kao što rekao, osigurani sa šljemom, osigurani sa svim potrebnim, kao i savjetima dobrih vodiča. Ovaj dio, kad smo prolazili, dobili smo savjet da napravimo fotografije. Ovo je jedan od najljepših dijelova, kažu, najljepših dijelova pećine. Ja ću svakako probati napraviti par fotografija. Kompletno doživljaju, doprinosi i prelijepo osvjetljenje, kao što sam spomenuo, potrudili se, odlično su napravili staze i svjetla i sve, ali i ovakve zanimljive stvari, poput crvenog ili zelenog svjetla koji naglašava određene dijelove pećine. Pećinu također krase razni minerali koji formiraju prelijepe pejzaže, oblike, naslage, taloge, kako želite. Ja sam se našalio par puta. Volio bi da nekim mjestima nema ograde. Pa, na nekim i nema, kao što je ovaj. Možete prići, možete se primaknuti, možete snimiti. Naravno, sve na vlastitu odgovornost, što i ja ne zagovaram. Znači, nemojte riskirati nepotrebno. Sad gledamo tamo prema kraju pećine dionice iz koje smo došli. Par navrata, obratio sam se našoj voditeljci. Pitao je gdje vodi ovaj smjer, gdje vodi ovaj smjer. Na šta je malo iznenađena bila. Rekla je, nemoj, molim te da te moram poslije tražiti po pećini. Ona je primijetila radoznalost, tako da mi je izričito naredila, da ne skrećem sa staze. Pristao sam, rekao sam, držat ću se ograde. U svakom slučaju, ovaj dio koji vidite ispred se zove Zlatna dvorana. I jedan je od speoloških nalazišta koje koriste razni speolozi. Iz toga je još uvijek zabranjena za javnost, jer još uvijek je u procesu istraživanja. Ovo što vidite, jedan prelijep ambijent, oni zovu kaskadama. Ja ću probati da vam dočaram ovo koliko god je moguće. Voda je bistra, toliko da se sve vidi.
naravno. Obećao sam sebi da ću napraviti par fotografija. Sačekajte trenutak. Kaskade su predivne, kao što možete vidjeti u fotografijama. Idemo, naravno, ponovo, prema ulazu. Kao što rekao, dovedeni smo bili na nekih 700 metara i ova atrakcija definitivno pruža pravu jednu ljepotu za vidjeti, za doživjeti, iskusiti. Bio sam u nekim pećinama, ali ova svakako je broj jedan za mene trenutno. Spominjao sam vam na razne naslage, raznih minerala. Tako i ovo ovdje. Ne znam da li kamera može snimiti presijavanje, svjetlucanje. Ali ono što ja mogu vidjeti očima je prelijep prizor. Strop, plafon, kako želite, prepunje stalaktita. Zato definitivno ponovit ću, sigurnost na prvom mjestu, bez šljema ne ulazite. Još jedan prelijep kadar za još par fotografija. Tu je još jedan prelijep dar prirode. Jedan prelijep stalagmit. Nevjerovatne boje, oblika, sjaja. Ja sam vas prepustio malo da uživate u tišini pećini, u ovim zvukovima. Meni su fascinantni. Koliko godina ove kapi moraju padati na isto mjesto da bi napravili ovakve oblike u kamenu? Ja vam ne mogu pružiti te odgovore. Ovo morate doći, vidjeti i sami iskusiti. Evo, poštovani gledalci, što bi rekli kad mozak neće da pamti i nije džaba ona narodna, kaže budala pamti, a pametan piše.
Ja spominjem minerale, ali nikako da slomim jezik i da kažem da je to kalcit. I ovdje što vidite, takozvanu drugu kalcitno jezero. Iznad samog jezera se nalazi jedan malo zanimljiv strop koji je sama Leteca istaknula kao jedan od njoj najljepših detalja pećine. I šaran bojama i veoma zanimljivog oblika, pločastog oblika. Ne mogu, a da ne primijeti. Kao da je postavljen tu. Kao tapete. Jedno od prvih mjesta gdje sam iz radoznalosti naravno pitao šta je ovamo, šta je dole. Kaže Dunja Vjetrenca. To je mjesto koje je prepuno čovjekovikih ribica. Poput one koju smo imali prilike vidjeti u bazenčiću na samom kraju pećine. Naravno, moram naglasiti, to nije kraj pećine. To je tek 700 metar koji je dostupan javnosti. Istraženo je preko 7 km pećine, a kako smo saznali po istraživanjima, mjerenjima, puštanjem određenih, znate već kako to ide, boja u vode da se vidi gdje one otiču, te boje su izronile 25 km od mjesta puštanja boje u Jadranskom moru. Dakle, prema svim istraživanjima, procjenama, ova pećina Vjetrenca prosteže se na nekih 25 km do Jadranskog mora. Ne mogu, a da se ne potrudim ponovo da vam kažem. Dođite, uđite, vidite, uživajte. Približavamo se prvoj trećini pećine, on to zove ulazom. To je sada niži dio pećine od ovog koji smo ovamo istraživali. I to je dio zbog kojeg pećina nosi ime Vjetrenca. To je dio gdje vjetar jednostavno nosi. Naravno, napomenut ću ono što smo i mi naučili kroz šetnju pećinom. Zrak uvijek struji, čak i u ovim velikim dvoranama gdje se nalazimo, ali zrak uvijek struji po plafonu, po stropu. Tako da na mjestima gdje strop gotovo dotiče vaše glave, zbog toga šljemovi služe kao sada, osjetite vjetar. E zato je Vjetrenca Vjetrenca. U svakom slučaju morate čuvati glave, jer tu smo, znači blizu plafona. Nadam se da me neće zamjeriti kada vidi da sam malo zakačio šljenom, ali zato oni sluše. Dakle, prvih 50-100 metara, ne znam, možda sam malo i pretjerao kad sam rekao trećina. Pećina se spušta i do metar i pol, mislim, prilike neke visine. To su mjesta gdje smo se mi malo visočiji dobro morali sagjeti. Ne samo mi, svi. U suštini, to je što morate raditi. A vjetar radi svoje. Nakapni stupci, tako piše na tabli, i to je tamo što vidite. Znači, stubovi koji su nastali nakapanjem.
Ovaj dio, kao što vidite, je malo uređen ljudskim rukama. Namjerno je urađeno da bi pojačali intenzitet vjetra, da bi vam dočarali kako to stvari izgleda. Odlično, ludo. I ovo je dio koji kada ulazi, da ne kao ja sada izlazi, gdje jednostavno vjetar nestane. I onda ćete dobiti trik pitanje. Gdje je vjetar? Tada ćete kao i ja naučiti da je vjetar na visini. Vjetar je visoko. I sa vjetrom se nije zezati. Nemojte se bojati. Ovo je samo replika leoparda. Nemojte se bojati, jer ko je od vas još uvijek vidio živog leoparda u šumama ili pećinama Bosne i Hercegovine? Ja svakako nisam. Ja nikada. Međutim, vjerovali ili ne, u Vjetrenci su pronađeni skeleti i ostaci ove divlje mačke. Leopard. Tako je znači bio domaća životinja nekad u Bosni i Hercegovini. Vilino guvno. Nemojte, molim vas, da izvrćete što sam rekao. Vilino guvno. Po legendama znate i svi ko od nas nije čuo za neku vrstu vile. Ja za desetine različitih vrsta. Te za zubić, te za ovo, te za ovo. U svakom slučaju, pećina se veže sa raznim legendama, raznim istorijskim izmijenjenim pričama, vjerovatno, koje se povezuju sa vilama i hajducima. Hajduci su se krili, vile su ih čuvale ili izdavale, kako želite. U svakom slučaju, zato postoji i vilino guvno. Ovo tamo je roguljasta dvorana. Ja se ne zavlačio tamo. Živi bili, ko želi, nek sazna zašto roguljasta. Ono što mi privuklo pažnju svakako jeste ovaj strop koji izgleda kao da će se svakog časa zatvoriti neka usta, neki zubi. A ovaj uredio kao grkan. Liči li ovo vama na grkan? U suštini ja kao da sva tek ulazim u usta. Nemojte se zavarati, ali definitivno ovo je jedno od prirodnih uskih grla i oni ih zovu vratima. Vrata, gate, kapija, kako želite. Nadam se da ćete me razumjeti od vjetra, ali kao što sam naglasio, približavamo se početku kraja, to jest početku prelijepe atrakcije zvana Vjetrenca, najveća pećina Bosne i Hercegovine. Uskoro ćemo da vidimo i dnevno svjetlo. Da, da, dobro vidite. Ono je medo. Ipak ima medo u ovoj pećini. Imaju i patuljci. Samo što nisam našao Snježanu. Medo je samo replika, ne bojte se. Ima lijepe oči. I ako nemate ništa protiv, ja bih ovdje sačekao da s ovih 12 stepeni koliko je u pećini izađe na ovih 42 stepena koliko je trenutno u Hercegovini. Po nekim termometrima, neki kažu 38, 39, 40. A vjerujte, ja kad stane na sunce, ima 102. A i dok se oči naviknu. Vidite na drveći kako se pomjera. To je zrak koji izlazi iz pećine. Radi se šokirati na vratu. Još ono svježih zraka. Mi smo u tom slučaju
dragi moji, tu je pećina Vjetrenca, a luna sad. Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.